Štovani slušatelji, srdačan pozdrav iz briselskog studija u Europskog parlamenta broj 2. S nama danas su zastupnik Andrej Plenković i naši dobitnici natječaja Da sam europarlamentarac za jedan dan, Ante Škrobica i Velimir Benić. Gospodine Plenković, vi ste jedan od domaćina, vidjeli ste njihove radove. Što biste poručili preko tih naših mladima u Hrvatskoj, vi kao parlamentarin ovdje u Europskom parlamentu? Pa evo, drago mi je da je Europska pučka stranka, odnosno klub zastupnika EPP-a organizira ovaj natječaj i to natječaj na način da su svi kandidati koji su poslali svoje kratke eseje o tome što bi učinili da imaju prigodu biti zastupnici hrvatskog naroda, hrvatskih birača u Europskom parlamentu učinili. To je lijepa motivacija, dobar poticaj za naše mlade kolege, ne samo da budu aktivni u svojim profesijama, nego da se i politički angažiraju i emancipiraju one teme za koje drže da su dobre. Mislim da su naši današnji dobitnici vrlo kreativni mladi ljudi koji vidim da prate europske procese, koji žele dati svoj doprinos, a pitanje mladih je jedan od naših programskih prioriteta. U programu HDZ-a za izbore i 2013. i 2014. uključivanje mladih u sve one mogućnosti koje nam članstvo u Europskoj uniji donosi je bila jedna od glavnih teza i mi naravno podržavamo ne samo mjere i programe koji su bitni za zapošljavanje mladih, dakle da ne budu niti isključeni iz tržišta rada, da budu u kontinuiranom obrazovanju, da grade svoje kurikulume. Ja često govorim na našim fakultetima, na našim različitim događanjima koji okupljaju mlade i uvijek ih potičem na to da sebe dožive kao svojevrsni proizvod, mogu to tako reći, s obzirom da je i tržište i svoju karijeru i svoj kurikulum, da govore jezike, da se obrazuju, da budu angažirani i aktivni, a evo, vjerujem da su i Velimir i Ante sa svojim esejama, i vidim i ovo što smo uspjeli razgovarati ova 2 dana, upravo takva kvalitetna europska perspektiva mladih u Hrvatskoj. Ante Škrobica iz Trogira. Ante, koji su dojmovi ovdje u parlamentu i koje poticaje si možda dobio i koje ideje donosiš sa sobom u Hrvatsku, a možda što bi mogao sugerirati i našim zastupnicima? Prije svega dobro jutro vama i cijenjenim slušateljima. Hvala što ste me pozvali u studio. Nakon što sam se prijavio na natječaj kluba zastupnika Europske pučke stranke, te sam napisao esej po temu Da sam eurozastupnik na jedan dan, ja i kolega Velimir smo izabrani za dolazak ovdje u Brisel, te smo imali priliku vidjeti kako rade gospođa Dubravka Šuica i gospodin Andrej Plenković. Biti eurozastupnik nije lagan posao, jer to ne zahtijeva samo sudjelovati na plenarnom tjednu u Strasbourgu, nego i rad kroz razne odbore, i zaista je to zahtjevan posao jer je potrebno je opravdati povjerenje građana koji su dali svoj glas na izborima. Velimir Benić iz Siska. Velimire, koji su tvoji dojmovi, što nosiš sa sobom u Hrvatsku, u Sisak, i koje ideje možda imate za naše zastupnike? Pozdrav vama i slušateljima. Ideja koju nosim je prije svega zajedništvo. Jedno sve hrvatsko zajedništvo koje naši zastupnici ovdje pokazuju. Evo, to smo mogli vidjeti tijekom ove 2 godine koliko smo, nešto više, znači 2 godine koliko smo članice Europske unije, da se naši zastupnici u većini situacija izdižu iznad one svakodnevne podjele u Hrvatskoj koja je vrlo izražena, ideološke i svjetonazorske, kao tako i političke. Oni se izdižu iznad toga i rade za opće dobro hrvatskog naroda i Hrvatske države. Sve skupa, evo, u svjetlu ovih nedavnih događaja u Parizu, pogotovo uključujući taj teroristički napad, čini mi se da se ovdje odvija jedno sve europsko zajedništvo koje ne gleda na to jesu li ljudi rođeni u Europi ili su došli od nekud, s koje su strane Europe došli, iz koje bogate ili siromašne države, nego se gleda na to da smo svi mi jedno i da moramo zajedno raditi za europsku sigurnost i dobrobit svih građana Europske unije. Ante i Velimir, zahvaljujem, puno uspjeha i zahvaljujem Andreju Plenkoviću.